Dame i gospodo, dobar vam dan i dobro nam došli. Jesu visoke temperature, malo nezgodno vrijeme, ali sasvim zgodna prilika koja nas je okupila danas. I evo, pozdravljam vas na otvorenju ovog zdravstvenog objekta u kojem su smješteni ljekarna i dom zdravlja. Posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, potpredsjednika Hrvatskog... potpredsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Antu Sanadera. Rinjani, s obzirom da je u govorima mojih prethodnika zaista sve rečeno, ja mogu evo ime Vlade Republike Hrvatske od srca čestitati na zaista brzoj i učinkovitoj realizaciji ovog projekta. Od kamena temeljca iz travnja 2021. Cijela ova zgrada nove ljekarne, dijela doma zdravlja, sa nekoliko ordinacija izgrađene u manje od godinu dana, pribavljene su sve suglasnosti. Nisi u svome dijelu nadopunjuju ono što nedostaje patnjama Kristovim za njegovo tijelo, a to je crkva. Što više, na poseban način predstavljaju Kristovu osobu, a Krist je rekao da je u bolesnicima Krist... ginekološka, recimo, ordinacija ima preko 5000 upisanih pacijentica, s obzirom da znamo da je ovo grad sa velikom stopom nataliteta, preko 550 novorođenčadi je bilo prošle godine 750, tako da ćemo zapravo izmještanjem iz stare zgrade u ove nove prostore proširiti tamo, napraviti prostor. Jesmo li dobri? Pa recite kako je ovdje. Ajde bolje. Smo veri gudje bili. Hvala. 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 Hv